Da, vidio sam, pregledao sam površno taj slučaj. Pa što se tiče tog slučaja, po meni su zakazali svi u lancu. Dakle, ako jedna osoba, maloljetnik, na bilo kakav način mobingira cijeli svoj razred, u tom trenutku treba reagirati učitelj, odnosno profesor, ako je reagirao, treba reagirati ravnatelj, ako je reagirao, to treba doći do ministarstva obrazovanja, do inspekcije. Ali ono što je vidljivo, da ako su svi otišli, a on ostao, to meni samo znači da je netko u cijelom tom lancu potpuno zakazao. Dakle, vi trebate osigurati mogućnost da učitelji, profesori obavljaju svoj posao i da učenici u tom razredu se osjećaju sigurno i stimulirano da se razvijaju i da uče. A to se očito nije dogodilo. Pa bi trebalo ispitati tko je zakazao. Nije normalno da svi odu iz razreda, da ta osoba, maloljetnik, ostane, pa se onda prebacuje u drugi razred jer se problem nije riješio. Naravno, zato što se problem nije riješio. Dakle, nije bio očito problem u razredu, nego u maloljetniku. I problem u našem obrazovnom sustavu koji ne zna rješavati probleme. Nego, eto, se nada da će se to nekako riješiti samo od sebe. Tako to meni izgleda.